Upravo mi je dobacio skladatelj Juri Brkljače, Miroslav Rus, da mi se Jurino crtanje popilo na vrh glave, što je mene inspiriralo za jedan izazov. Sasvim slučajno, još uvijek mislim da si ti odličan u tome, ali ja nekako uvijek volim malo zakomplicirati, tako da ćemo ti dati ove podmetače. Dobro. Koje se koriste za kolače ili za nešto kad dođeš na domjenke. I morat ćeš zapravo nacrtati jedan božićni pojam koji ću ti zadati. Plan. Kako? Kako božićni? Božićni pojam. Aha, pojam. Pojam, međutim, morat ćeš staviti ovaj tanjurić na glavu, nećeš smjeti gledati i naravno nakon određenog vremena ćemo vidjeti tvoje, nadam se, remek djelo. Za početak sam ti dao jedan vrlo lagan zadatak, pahuljica. Pahuljica. Već ti je smiješno. Ajme. Opa. Skoro. Ovo je malo rastopljeno. Izgleda mi, znaš, ono, kad bi to našao, kad bi vidio u šumi ovako nešto, bježao bi glavom da, bez obzira. Kad smo kod šume, sljedeći pojam je božićno drvce. A to bi valjda moglo biti lagano. Ajde. Napravi nam neku jelkicu. Malo veće napravi crteš. Nemoj štediti. Inako ćemo to morat baciti. Vidimo? Evo, čekaj, dobro, okej. Okay. Pa dobro, čak i nije loše. Još da je bila neka kuglica, okej, okay, može proći. I za kraj, daj sve od sebe, Djed Mraz. To će biti, to je već malo veći izazov. Ne znam oče kako. Znači... Nakon ove slike, možda više niti jedan grafiti neće dati niko da napraviš. A nema šanse. Okej. Okay. Nema šanse ovo. A, dobro. Daj još jednom pokaži da vidimo malo bolje. Ovo je remek djelo, čovjek. Ovo je stvarno remek djelo, tako da... Jedno je sigurno... Ovako bi nešto Picasso nacrtao. Apsolutno, mislim da je ovaj umjetnik još uvijek neshvaćen.